Spustimo se sada u vrt tvoga djetinjstva. Dok si u tijelu djevojčice ležala u dubrovačkoj travi i brojila zvijezde, ja sam ti šaputao. To nisu zvijezde. To sam ja. Znam. Uzvraćala si šaptom. Onda se svod naglo zaljuljao, naoblačio i pljusnula je kiša. Ustala si zbunjena, zatečena. To nije kiša, to sam ja. Kliknuo sam dok si trčala put kuće. Pojurio sam za tobom vičući, čuj me, to sam ja, to sam ja. Onda si stala, onda sam stao. Stade i kiša. Mi se pogledasmo i ostadosmo časak zagledani jedno u drugo. Uistinu, jedno u jedno, jedno u isto. Otvorite se, školjke bisernice. Otac vaš oceanski oko vas šumi. On miluje tamnu hrapavost vaših ljuštura, jer osjeća sjaj i oblinu onoga bezbrojnog, onog jedinog bisera unutrini. Biseri, bisere, romori, romore, gromovi, gromore i sve stvari čine što im je dano činiti. Samo se čovjek pita što i kako. Magla se magli, rosa se rosi, stvar nejasna i stvar jasna zna svoju prirodu koja joj pušta na volju bez htjenja i mnjenja. Samo se čovjek koleba u znanju u sebi, pitajući se je li od roda rose ili od roda dijamanta, je li ovdje u prolazu ili u neprolazu, te zbunjen, srdit, uplašen, tužan, pita mene, postojim li, jesam li, ne čuje moj odgovor u vlastitom postojanju. Robert Kurvaša. Samo veliki umjetnik može ovako vrhunski interpretirati veliku Vesnu Krmpotić. Hvala ti. Još ćemo čuti Roberta. I ovu svečanost smo započeli, kao što ste primijetili, gitarom. Tomislav Tenšek nas je uveo, tako nas je umirio. Ja sam rekla Robertu, pa kako ćeš bez mikrofona, bit će žamor. Međutim, gitara je umirila i vaš žamor, hvala vam lijepa. Počeli smo ovu svečanost, dakle, na najljepši mogući način, svečanost 93. rođendana Vesne Krmpotić, svečanost promocije ove knjige koja je biser nad biserima i već je tamo, stoji, čeka vas. Izgubljeni biser, nađeni biser, biser, antologija jednog putovanja u samospoznaju, upravo Vesne Krmpotić. Kažem slavlje, ali slavlje ne bi bilo bez vas i zato vam hvala što ste došli na ovo slavlje, jer ćete aplaudirati i učiniti svojom energijom ovu feštu još ljepšom. Ujedno ćemo danas predstaviti i zakladu Vesne Krmpotić, pa sad pretpostavljam, lagano gledajući vas, koje su sve motivacije zašto ste vi došli. Došli ste, naravno, jer ste zaljubljeni u Vesnu, kao i ja, kao svi mi. Zato što biste htjeli naučiti Vesnin vokabular, i ja bih, ali jedna je Vesna. Zato što hoćete čuti Božju riječ koju je Vesna zapisala. Zato što vas možda Vesna asocira na Indiju. Sutra, apropo, dolazi indijski premijer u našu malu Hrvatsku. Možda zato što ste baš njeni prijatelji.
sretnici koji ste bili njeni prijatelji u vrijeme dok je govorila. Pa evo, mi se možemo nekako svrstati u njene prijatelje. Ovi krasni ljudi koji gledate su upravo Vesnini prijatelji. Zdravko Zima, Nataša Ozmec, Goran Stojanović, ja sam Sonja Šarunić, isto se usuđujem svrstati među Vesnine prijatelje. Među vama su ljudi koje želimo posebno i pozdraviti, poput čovjeka kojeg molim da nam ustane i mahne, to je Vesnin sin Relja. Da, duša koja je odabrala doći kao dijete Vesne Krmpotić. Odabrati Vesnu Krmpotić sa mamu. Dobar ukus. Možda je ona odabrala mene. Pa ja mislim da ste vi odabrali nju. I to je stvarno dobar izbor. Tako je trebalo biti. Pozdravljamo posebno i Vesninu intimnu prijateljicu Vanu Jakić. Hvala vam što ste došli. Pozdravljamo članove zaklade Vesne Krmpotić. Goran je rekao samo imenom da kažem. Antoniju, Sanju i 2 Ivana. Hvala vam što ste u zakladi. Znam da vas Goran maltretira, ali neka. Pozdravljamo Jasnu Kovačević. To je ona teta koja je vikala Sonja, dobro radi mikrofon. Ravnateljica ove knjižnice, Bogdana Grizović. Na ovo mjesto je već najradije dolazila na susrete sa vama, sa svojim čitateljima. Pa imam osjećaj da je još tu, tako baš je uz vas. Hvala vam. Onda pozdravljam tim Planetopija, hvala što ste izdali. Naime, mi ćemo imati još, a doći će vjerojatno i Robert i Tomislav, promociju i u Rijeci, i u Osijeku, i u Splitu. U Splitu nećeš zvati mene, rekao si Nadu Šurjak, hvala, baš sam htjela malo po Splitu prošetati. Ali eto, tamo je puno zaljubljenika, zadivljenih Vesnom, kao i ovdje. Imaće i oni takav isti divan, blaženi izraz lica kao što ga vi sada imate. Baš vam je lijep izraz lica. Mogli bi fotografirati se, jeste sve fotografirali. Uglavnom, evo, rekli su mi da neka budem kratka jer radno vrijeme ove knjižnice je do 20 sati. Ovo je jedna, prva od 16 neobjavljenih. Vada ne pronađenih, ja ne znam kako su ih našli. Biserolovci. Jedan od baš zaslužnih biserolovaca koji je sve skupa ovo organizirao i kojim sam ja zahvalna što je mene osobno upoznao s Vesnom. Pa smo napravili 3 krasna intervjua kojima je oplemenila ne samo mene, nego sve koji su slušali. Onda mi svako toliko nazove neko od kolega, mogu malo reprizirati? Vesne, možeš, naravno možeš. Čovjek koji mi svako toliko pošalje neki stih iz 108. I onda kao on je to slučajno za mene otvorio ujutro, pa mi prepiše i pošalje i to bude stvarno poruka za dan. Uostalom, vidite ga, znate ga svi, većina uključi mikrofon, Goran Stojanović, član uprave zaklade Vesne Krmpotić. Hvala lijepa na ovim prekrasnim riječima. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobro večer. I zaista od srca dobrodošli na ovu svečanost Vesnine riječi i na trenutak kada zapravo, što je rekla i Sonja, možemo Vesnu osjetiti njezino prisustvo, jer ona je zaista sada iznimno radosna što smo svi ovdje s njom. O zakladi Vesne Krmpotić ja ću reći nešto na kraju. Ja ću na početku zamoliti da mi uronimo u Vesninu riječ i neobjavljeni naslov. Želio bih nešto istaknuti, a to da je Vesna za vrijeme svog bivstvovanja od 1956. do 2018. godine objavila 120 dijela u 197 izdanja. I da je ostalo još 16 neobjavljenih i 65 antologija.
dobili smo već neke naznake da je to zapravo jedna cijela biblioteka i njezin veliki prijatelj Tonko Marojević je rekao da vjerojatno ne postoji osoba koja je pročitala sav Vesnin opus. Vesna je imala u ovom segmentu razumijevanja njezine riječi, ja bih rekao sa nekog prijateljsko-stručnog segmenta definitivno. To je bio Tonko Marojević, to je Zdravko Zima i Velimir Visković. To su tri velika Vesnina poznavalaca njezine riječi, dijela, duše i prijatelji, izvorni prijatelji. I vrlo sam, evo, baš sam sretan da je Zdravko danas s nama i da može podijeliti ono što će podijeliti sa nama. Za sada toliko, hvala vam i idemo sad sa knjigom. Goran Stojanović, član uprave zaklade Vesne Krmpotić i zapravo najzaslužniji za ova događanja, jako je naporan u toj organizaciji, sve nas tjera i tako da moram to požaliti se malo oko njega, ali dobro. Osoba koja je najviše uživala u ovom cijelom projektu je svakako urednica knjige, urednica Planetopije, Nataša Ospec. Da, istina, ja sam najviše uživala, odnosno imala sam tu privilegiju da sam dobila taj prvi onaj tekst, netaknuti još, jel, moglo bi se reći tako, i privilegiju i odgovornost veliku, jer naravno jako je teško kad nemate autora, a kojeg silno poštujete s jedne strane, a druge ne možete ga pitati, ono smijemo ovo malo promijeniti, maknuti ovaj zarez ili tako nešto, tako da je to bilo s velikim poštovanjem i polako. Nježno koračanje, jel, kroz taj tekst i istovremeno i uran. Jer zapravo, kao što svi vjerojatno znate, tekst, riječnik, jezik Vesne Krmpotić je zamaman i predivan i zavodnički, rekla bih, i on te stvarno ponese. I ova knjiga, vidjet ćete, zapravo možete čitati god da otvorite, gdje vas srce povuče ili gdje vam se stranica otvori, on će vas negdje odvesti, on će nešto pomaknuti u vama. I eto, nadam se da smo dobar posao napravili, a u svakom slučaju sigurna sam da ćete vidjeti Vesnu Krmpotić u ovoj knjizi. Jeste vi preuzeli Vesnin vokabular? Jer bi ste shvatili nakon toga da možda to dođe, možda je za preuzeti? Mislim da je Goran rekao, niko ne može preuzeti njezin vokabular i naučiti, ali nas definitivno može obogatiti. Mislim, evo, htjela sam reći, Planetopija je zapravo jedan nakladnik na kuća koja već od samih početaka njeguje taj neki holizam, knjige koje podržavaju i fizičko i duhovno zdravlje u jednakoj mjeri. I kad biramo knjige, vodimo se time da biramo knjige koje traju, jel? I koje mijenjaju i nas i svijet. I duboko sam uvjerena da je ova knjiga upravo jedna od takvih knjiga zbog koje je svijet bolje mjesto. I zaista, tu smo se nekako susreli. Međutim, naša priča traje ipak još malo dulje, jer kada smo prije 20 godina odlučili objaviti Rumljevu poeziju najprije, Blago njegova duha se zvala knjiga, a onda nakon nekoliko godina nakon toga Proroka, Kavala Džabrana, onda smo mi baš pozvali Vesnu Krmpotić da to prevede za nas, jer ne bih čak rekla mi prevede, jer pa pjesnik prevodi pjesnika, to je zapravo prepjev i to je nova poezija, jedna se rađa. I iznimno smo sretni zapravo što smo se uspjeli dogovoriti sa zakladom, što smo imali priliku, to je bilo jedno izdanje u Svili, možda ga se čak neki sjećaju, Ljubičasta knjiga predivna je bila, neki možda imaju kod kuće, a sada ćemo obnoviti taj prijevod i ove godine će biti objavljen u malo drugačijem, u tradicionalnom kineskom knjigovezu, što će isto biti prekrasna jedna knjiga i to je jako velika radost, da ćemo imati čak 2 knjige s potpisom Vesne Krmpotić. Jer potražnja je za tim knjigama, potražnja je? Pa, ne znamo još, jer niste još izašle. Ali Planetopije, hoću reći, hoće li i žele li ljudi? Pa ja bih rekla, mislim, mi duboko vjerujemo u to, uopće zapravo nam sumnju. Ja bih htjela da kažete da. Da, ja ću reći da, ali ono što sam još htjela reći, mislim, jako nam je drago, stvarno je baš, mislim da nije slučajno da je došla baš prva poslovna knjiga Vesnina k nama, jel? Nekako,
tu se nešto posložilo, kako voli Goran reći. I drago mi je stvarno da nakon toliko dugo vremena zaista će ponovo biti njene knjige dostupne. I ja to vidim, pogotovo ovu knjigu, već ko neku klicu, kako je i sama Vesna govorila za sebe, Vasanta, Rozalija, Flora, jel, njene razne inačice zapravo znače buđenje, rast, proljeće. I evo, nadam se da je ova knjiga zapravo proljeće njezinih knjiga. Hvala, Planetop. I dakle, očekujemo i sljedećih 15. Apsolutno. Prvo od 16, tako. Prvo od mnogih, možda i više će. Ko zna što će Goran još pronaći. Da, Goran će naći neku numeričku povezanost s 108-icom, a ako je sada 25. pa je prva knjiga, onda će 16. biti kada Vesna bude imala 108. rođendan. Dala sam 5 iz matematike. Robert Kurbaša, jedva čekamo. Smatrala je, zajedno s milijunima putnika ove naše šaropere galije, da je promjena svijesti prvi uvjet promjene čovjekove slike i poimanja svijeta i sebe. Ono što se u početku bojažljivo sluti, to se često i sluči. Spomenuti uvjet promjena svijesti i pripadajući joj vidi i poimanje i raspored zbilje, čovjekov je postupno sagledavani obzor te jedne drukčije, istinitije stvarnosti. Iako su u početku ugrožavali vladare i crkve i propisani sustav i zadani svjetogled, nova otkrića i putem njih ponuđene spoznaje i vidici ipak su polagano i neminovno bivali prihvaćeni i šaptom usvajani. A iza novog obogaćenog prizora i obzora čekao je još noviji, širi, dublji uvid u neizmjerno bogatu zagonetku postojanja. Taj novi uvid ovisi o daljnjem stanju, o volji i neumoru vidilačke svijesti, koja opet ovisi o snazi unutarnje stremnje, put otkrića svijeta i sebe, put otkrića istine. I ovisi naravno o, često slučajnim, otkrićima drevnih tragova dokaza ljudske pojave na zemlji, o svjedočanstvima koja čekaju u utrobi zemlje i za cijelo u dubinama mora, a možda i na susjednim planetama. Stoga, izgovorili ste jednadžba do kraja, neodustajno, odnos svijet, ne može biti preinačen ni preokrenut, jer pokazuje tada taj odnos što je od toga dvoga čovjeku bitan, tvorački činitelj, svijet ili svijest. Što je uzrok čemu? Odgovor na to pitanje, odgovor je na pitanje tko smo. Kako nas Vesnine riječi oplemene svaki put i kad čovjek tako izgovara još više, osjećaš ti da je to prošlo? I još je i lijep. Čovjek do mene isto lijep. Veliki prijatelj Vesnin i važan savjetnik predsjednika Republike Hrvatske za kulturu, književnik, esejist, i ja mislim da je uhvatio onaj jedan dio Vesninog vokabulara. Zdravko Zima. Dobar večer. Bliže. Namjeravao sam večeras govoriti ukratko o opusu Vesne Krmpotić i posebno o knjizi trilogije o biserima koja je povod ovog našeg okupljanja, a onda kad sam vidio scenarij koji mi je poslao Goran Stojanović, koji mi se činio jako ambiciozan, da će se tu predstaviti i zaklada Vesne Krmpotić i projekti Planetopije i knjiga, činilo mi se to jako ambiciozno, pa sam sročio jedan kraći tekst, ja već sam čuo prigovore što ću ovdje čitati, ali ne govoriti, a ja prihvaćam te prigovore i možete mi na kraju fučkati. Ali eto, tako je ispalo ovog puta. Sad što da ja vama mogu otkriti o Vesni, ne znam da li vam mogu, ali pokušao sam to ukratko jutros ovdje
sročiti. Dakle, ispričavam se, još jedan počitam, eto. A to... To koliko su spojivi ili inkompatibilni Vesna Krmpotić i savjetnik za kulturu predsjednika. Ja se to pitam već od kada radim, ali kad ne bih to spominjao, nego je gospođa Sanja to spomenula, pa uvijek smo se učili od većih od nas, pa tako recimo ja sam to, kad sam otišao na Pantovčak gdje sam živio 20 godina, sad ružno reći pod stare dane sam se vratio, što bi se rekao da se krug zatvorio. Onda sam se učio od Ive Andrića koji je vrlo kratko bio i diplomat među inim. A ja sam čitao sam, osim da ne nabram njegove romane, čitao sam njegove spise koje je pisao kao diplomat. Vi tamo niste mogli prepoznati Ivu Andrića. Oni su pisani vrlo birokratskim, diplomatskim jezikom, neutralnim, hladnim, liječničkim, kirurškim. On svoj talent nije pokazao. Meni to bila neki implicitni savjet kako da se ponašam ja, ono što u biti jesam, nastojim ne brkati s onim što radim na Pantovčaku, a tamo radim ono što bolje mogu, a da li radim dobro, o tome ja ne mogu suditi. To je jedna od mojih uloga, budući da ovdje imate glumce, ja isto imam svoje uloge, ali nadam se da nisam licemjeran. Dobro, dakle, Vesnu Krmpotić upoznao sam sredinom 70-ih godina, naravno 20. stoljeća, u vrijeme kada je objavila jednu od svojih emblematskih knjiga pod naslovom Dijamantni faraon. To znači da sam je poznavao više od 40 godina, a danas, poslije svega što se dogodilo, poslije svih susreta i knjiga, iako su i knjige isto tako susreti, poslije svih promocija i emocija, poslije svih ratova i prividnih mirenja, sva ta lijepa i manje lijepa zbivanja čini mi se kao san. Uostalom, život je san. Kako je već u naslovu svoje istoimene drame zaključio veliki barokni pjesnik Calderón de la Barca. Da je vrijeme privid da prolazi toliko brže koliko brže živimo nije nikakva novost. Shvatio je to još Joyce, kad je sudbinu svog glavnog junaka Uliksa locirao u jednom jedinom danu, za razliku od Homerovog prethodnika Odiseja, koji je do Itake putovao čak 10 godina. Iz laičke perspektive čini se da postoji konačno i beskonačno vrijeme. Konačno ili kronološki omeđeno vrijeme pripada ljudima, ono drugo beskonačno pripada bogovima. Sada, 17. lipnja, na njen rođendan, čini mi se da to božansko vrijeme pripada i Vesni. Unatoč tim nadnaravnim prerogativima, oduvek sam je zvao samo Vesna i oduvek smo komunicirali per tu. Kako čudo, zar se i Bogu unatoč njegove veličini ne obraćamo per tu? Zar se i djeci ne obraćamo per tu? A Vesna je u mnogo navrata isticala da su najveći učitelji njena djeca. Sve u skladu s njenim duhovnim pobratimom Tinom Ujevićem, koji je u jednom sonetu iz Kolajne davno zapisao, a što vjerojatno znate i sami, a ti stihovi glase: i kad nema našeg duha među nama jednog sveca, treba i bez bijela ruha biti djeca, biti djeca. Od svojih autorskih početaka, od godina kada je stasala u sklopu krugovaške generacije, nazvane tako po časopisu Krugovi, Vesna se razmjerno rano udaljila od svog generacijskog ishodišta. Kao ptica koja raste u jatu, Vesna je proces duhovnog zrenja vezala za jednu grupaciju, ali samo do časa dok nije razvila vlastita krila, penjući se koridorima koje je na neki način anticipirao i trasirao već spomenuti Ujević. Potreba da se uzdigne iznad puke materijalnosti, zagovaranje svemirskog bratstva i shvaćanje putovanja kao forme permanentnog iskustva dobila je korelat u himničnosti i konfesionalnosti. Otad je počeo put koji ju je sve više udaljavao od konvencionalne književnosti, izjednačavajući njen pjesnički diskurs s molitvom i svojevrsnim poslanjem. Premda se iskušavala u svim mogućim žanrovima, Vesna je ponajprije poetesa, čak i kad piše prozu. A njen široko razgranat, ali opet cjelovit i homologni opus najtočnije je nazvati biografijom duše.
Premda trilogija Izgubljeni biser, nađeni biser i biser dosad nije bila tiskana na poznavatelje njene ostavštine, ona će ostaviti dojam već odsviranih melodija, iako ta činjenica sama po sebi ne umanjuje njenu važnost. Bez ponavljanja ne bismo razumjeli ni prirodne pojave, a velike pjesnike ili velike skladatelje prepoznajemo po repetitivnosti, po elementima ponavljanja koji čine bitne sastavnice njihovog opusa. I koliko god je ova knjiga plod Vesnine zrele faze, a koje drugčih osim zrelih u nje ikada i bilo, u njoj nema suvišnosti ni rutine. Svaka riječ i svaka misao proizlazi iz nje same, iz njenog iskustva, proželjenog ili pročitanog, što je u krajnjoj liniji jedno te isto. Knjiga je žanrovski hibrid u kojem se prepleću tragovi putopisa, dnevnika i poezije u prozi. Apostrofiraju se radovi kao što su Dubrovnik, Split, Zagreb, Beograd, Benares, Madras, članovi obitelji, prijatelji, generacijski kolege, indijski gurui, među kojima posebno mjesto ima Sai Baba. To je zapravo vanjski okvir koji je Vesni bio potreban kao prostor u koji će inkorporirati u svoju priču o biseru. Biseru koji se prvi put pojavio u pjesmi 11-godišnje djevojčice, onda netragom nestao, da bi se posle nekoliko desetljeća opet pojavio nestajući i ponovo uskrsavajući kao čudo, kao fenomen koji ima prirodne i nadprirodne koordinate, ovisno o onom tko ga analizira, tko za čudom kao takvim eventualno traga. Potraga za biserom o kojem svjedoči ova knjiga nije drugo nego potraga za smislom, a hoće li tragač ili čitač naći taj biser ili smisao ovisi o njemu, o njegovoj invenciji, hrabrosti i sposobnosti da pronikne u tajne koje navješćuje Vesna. Ako je Dijamantni faraon koji sam čitao prije gotovo pola stoljeća antologija središnjega glasa, kako je definirano u podnaslovu, onda je trilogija o biserima koju sam čitao poslije Vesnina fizičkog odlaska antologija potpune potrage za vlastitošću. Premda je formalno psihologinja, jer je psihologiju diplomirala na Zagrebačkom filozofskom fakultetu, Vesna isto tako arheologinja i astrologinja koja kida spone s vanjskim svijetom da bi sklopila jedinstvo s Bogom ili avatarom. Čitatelj ne treba biti naivan pa vjerovati da mu to jedinstvo može preuštiti samo jedna knjiga. A još manje treba biti bahat i pretpostaviti da je takav put unaprijed osuđen na fijasko. Vesnina knjiga ne otkriva na naizgled nikakve senzacije. Točnije, otkriva da je čovjek sam po sebi senzacija, što će reći da njegova sudbina, a samim tim i mogućnost da pronađe biser ili svoj smisao ovisi ponajprije o njemu samom. Gnoti se autom, spoznaje samoga sebe, pisalo je na hramu antičkog boga Apolona. Vesna je aktualizirala taj zahtjev na način koji je primjeren njenom senzibilitetu i duhu njene ukupne književnosti. Još jedna naizgled usputna sitnica. Prva Vesnina knjiga koju sam čitao u vrijeme kad sam je upoznao imala je u naslovu Dijamant, a zadnja ili zaključna koju sam čitao poslije njenog odlaska zaziva biser. Kakva asocijacija, kakva harmonizacija. Dijamant podrazumijeva savršenost, dok biser utjelovljuje ono kreativno žensko. Vesna je u svom opusu objedinila jedno i drugo, uranjajući u daleku prošlost i pišući povijest budućnosti koja tek čeka svoje strpljive odgonetače. Hvala vam lijepo. Jako zima. Znala sam da će uzeti tekst. Ja, čitajući i slušajući Vesnu, sam sve uvjerenija da je Bog ženskog roda, jel da? Ja mislim da ako je Bog, da je onda i muško i žensko i srednje i lijevo. Mislim da te feminističke floskule su mi nažalost prilično daleke, premda da kako da poštujem žene, to mi je skoro neugodno reći, to isto kao da govorim da perem zube i noge, mislim. Bog je sve, koliko se ja u to razumijem, a razumijem se malo i ne osuđujem se to pred Vesnom, trebate uopće o Bogu govoriti, mislim ponekad o njemu kao vjerojatno i svi drugi, onda je ženskog roda, ne znam, reći ću vam kad ga sretnem.
treba razumjeti tekst, trebalo bi provesti školu čitanja, danas imate školu speed readinga, što je po meni notorna bedastoća, jer živimo u vremenu kakvom živimo, niko vremena nema ni za što, pogotovo za ono što je važno. Brzo čitanje je, čim brže čitate, tim ćete manje razumjeti. Dakle, brzina čitanja je obrnuto proporcionalna sa mogućnostu da nešto shvatite, kao što je ovo bočica u kojoj ostane 2,5 deci i probajte točiti dalje, curit će van, prema tome. Ali dobro, što sam to počeo? Ne, ja sam samo htjela dokazati da ovo nije dovoljno, ovaj tekst kojeg je uzeo Goran, da bi tu bilo puno toga još za reći, ali možemo... Mislim, Vesna nije spisateljica, Vesna je kontinent, Vesna je svijet, Vesna je univerzum, to su, mislim, kad odu takvi ljudi, ode čitav jedan svijet. Sad je recimo umrla Milka Podrug-Kokotović, sad ja mogu govoriti ko neki starac, takvi ljudi su neponovljivi. Kad je umrla Vera Horvat-Pintarić, nestao jedan svijet. Kad je umro Viktor Žmegač, nestao jedan svijet kakav više nikad neće postati. Kad je umrla Milka Podrug-Kokotović, takve glumice više neće biti. To ne znači da neće biti dobrih novih glumica. Sad moram reći glumica, a ne glumac, jer kraj mene sjedi feministkinja, ne? Ali se radi o tome da ova civilizacija digitalna i kako se ne stvara nove kanone i u glumi i u svemu, mislim, i onda i zbog toga, ne samo što je Milka neponovljiva, nego duh vremena se potpuno promijenio i na umjetnost se gleda tako drugčije. Premda ću ja naravno uvijek zagovarati književnost, ne zato da bih govorio pro domo sua, nego mislim da, uvažavajući naravno sve umjetnosti, mislim da je iskustvo čitanja nenadomjestivo. Slika je, mi smo, lakše nam je sjesti i gledati film neki, slika nas pasivizira i slika ukida našu maštu. Recimo, da kažem jedan banalni primjer, kad je već do toga došlo, naravno ako uzmete Anu Karenjinu i 100 ljudi, 10 će ih radi gledati film nego čitati knjigu. Ali ako čitate knjigu, vi ćete svaki imati svoju viziju Ane Karenjine. Ako gledate film, vi ćete vidjeti istu Gretu Garbo, ona je bila prva Ana Karenjina. Onda imat ćete svi istu, dakle, čitanje razvija vašu invenciju, vašu kreativnost, da ne govorimo. Da možete točno vidjeti kad s nekim razgovarate da li nešto čita, nekad ne pitate. Kad vidite kako govori, odnosno kako ne govori, jer ga pitate gdje je bio u Parizu, da kak je bilo super, bio je u Louvru, kak je bilo super, bio je na Champs-Élysées, sve je super, sve je cool, ono, nemate dvije riječi, LP, lep pozdrav, KMS, ljudi ne znaju govoriti više, ne čitate se zbog toga da biste vi nekom citirali Dostojevskog ili Heideggera, nego da biste uspjeli artikulirati ono što svako ljudsko biće doživljava, a mi svi volimo, osjećamo, mrzimo, ljubimo, ali to ne znamo izraziti, a veliki pisci to zna, zato se pisci čita, da nam oni to, a danas imate ono cool, LP i tak dalje, ne? Imate djecu koja, mislim, ne bih kritizirao djecu, ali imate djecu koja ne znaju engleski, ne znaju hrvatske, sve miješaju, do toga smo došli, dakle govorimo o duhu vremena. Kad sam imao 20 godina, onda slušao sam moje roditelje kad su govorili o naše vrijeme bilo bolje. A ja sam u sebi šutio, mislim kakve gluposti govorim. A kada govorim to isto. Pa vi pobjegnite iz vlastite kože, ne? Zdravko Zima. Mogla bi ga ja još malo, nemamo vremena. Robert Kurbaša. Kad govorimo o umjetnosti, dakle i o glumi, mislim da ga pozovem. Pa da. Pa ne, pa to. Kakav speed reading? Ne može niko pročitati. Ako bi neko uspio ovaj biser Vesni pročitati u speed, ono dijagonalno, bila sam ja na tečaju, htjela sam ja to nema šanse. Ovo je pravo čitanje. Robert Kurbaš. Stoga, nije Vesni do toga da ovom zgodom bude književnica, ni pripovjedačica, ni ispovjednica, pa čak ni pjesnikinja. Ona želi biti svjedokinja dogođenoga, otkopateljica njegova prevoditeljica na jezik danjega svjetla. Želi biti arheologinja prave, utonule, zaboravljene sebe. Astrologinja svoje rodoslovne zvijezde. Događaji su, ponavljam,
već dogođeni. Sada ju je zapalo da to shvati, da ih prepisuje, da snima izgled, uzrok i posložbu, trenutak, poučak, zvuk, slog, zbroj, boju, pa i povod tih događaja. I da se usput previše ne trudi sačiniti suvislo književno djelo. Je li to lakše književnici kojoj je poezija jezik najbliži stvarnosti, kojoj je simbol najtočnija definicija neke pojave? Da, takvima je lakše, mada ni takvima nije lako. Zgode su se već posložene u svoju pitagorejsku i u svoju tat-tvam asijevsku geometriju. Vesnino je da bude valjano zašiljena pisaljka, kao što već rekao smo u uvodu knjige. Moje je da budem ruka koja drži pisaljku, koja rukovodi pisaljkom. Zapisujući tako, Vesna će za cijelo shvatiti da nema nikuda dalje i nikamo više, da ima samo dublje. Uostalom, ako je to dublje ono nešto koje je autor svega što se bilo gdje i bilo kada i bilo kome zbivalo i zbiva, onda naravno nema ni dalje ni više. Onda ima samo uron bez izrona. Jednostavno. A složen li je put do nje? Da, duboko treba roniti do bisera, baš od ove stvarnosti. Kako je rekla Vesna, da je stvarnost prenezamisliva, prenestvarna i preneukrotiva. Eto, ne morate gledati Dnevnik. To je onda je Tinović, naravno, opet se referira na njega jer je, on stoji negdje iza Vesne, to ne znači da je Vesna samo Tinović, ali on kaže, ja sam vasionac i duboki ronac. Onda su Hrvati išli to ispravljati, kako on piše vasionat, to njima ne zvuči, pa trebalo mu je naravno zbog rime, vasionac i duboki ronac, Smiješke će reći da je svemirac, nije i duboki ronac. To vam je hrvatski jezik u današnjoj varijanti, još ćemo ispravljati Tinovića. Mislim, ja ne, naravno. Ko će nam od vas dvojice, dakle Zdravko Zima, Goran Stojanović, o zakladi Vesne Krmpotić? Dakle, zanima nas koja je misija zaklade Vesne Krmpotić. Hoćete obojica ili... Emisija ili misija? Misija ili emisija, tako je. Ja bi na početku istakao, dakle, Vesnin 30-godišnji prijatelj je Ivan Glavina, koji je isto u zakladi, a više desetljetna prijateljica je Ivana. Družiti se sa Vesnom, biti sa Vesnom, ja 20 godina, imao sam tu čast od 1998. do 2018. godine, je nešto što je prenezamislivo opisati. Što bi rekla Vesna, to je za ne znati se. Ivan mi je rekao, Gorane, nije moj, kad će jednog dana Vesna otići, tek onda ćemo početi da dohvatati Vesnin značaj, veličinu i ljepotu onog što smo doživjeli. U 108. ona dobiva poruku: nisam te ja izabrao zato što si pjesnikinja, nego si pjesnikinja zato što sam te odabrao. A u tekstu Tko je Vesna? Meni jedna pjesma iz 108. na Lotos je savršeno ocrtava Vesnu u dubini, u širini, u visini, a pjesma ide sljedeće. Izabrao sam dušu, svojeglavu, nepropusnu, za išta osim za Božju usnu. Izabrao sam nesporazum sa svijetom, samoću, smutnju, božansku prnju, što pustinja čini na trnju. Izabrao sam onu što protiv sebe diže bunu, nju nad kojom sam se smijao i plakao, zato što joj je nepokorenoj, osim mene i pjesme o meni, sve drugo bio pakao. To je kada izvor poznaje svoju dušu, pa onda
Evo, upravo je sad izašla na ekranu ta pjesma. 2009. godine u razgovoru sa Vesnom, Vesna je rekla nekoliko vrlo bitnih stvari. Prvo, ne želim da mi je zaklada koja će biti jednog dana povijesno memorijalna. Nikako. Dakle, kad uđete u zakladu Ive Andrića u Beogradu, onda je to jedan stan, tepisi, knjige, energija koja je povezana s onim vremenom kad je on bio. A Vesna je rekla upravo to nikako ne. Dakle, želim da je zaklada proaktivna, živa, okrenuta mladim ljudima, da daje prostor da mladi mogu čitati, učiti, da se potakne studente kroatistike, da se osjećaju slobodno da ovdje istražuju ne samo moju riječ, nego i Tina Ujevića i sve one gdje se oni osjećaju da je to potrebno. Jedanput mi je ispričala zgodu Lorda Byrona koji je studirao na Cambridgeu i bio na satu teologije. To sad povezujem sa veličinom njezine riječi, ali ona je rekla: zaklada Vesna Krmpotić nije zaklada koja će veličati moje ime i prezime, moju narukvicu, moju haljinu. Baština zaklade je riječ koja je prošla kroz mene. Dakle, nije moja riječ, nego riječ koja je prošla kroz mene. Ona je često rekla da je zapisivačica i kad su je pitali, kaže, nisam književnica, ja samo pišem. Bilo je to jednostavno nedohvatno, a prisutno. Dakle, mi smo, evo, nekom zgodom prolazili, vratit ću se na Byrona, preko Cvjetnog trga i ona uvijek u one svoje male bilježnice zapisivala nešto i stane i gleda i počne se smijati, vrckavo radosna. Zapisala je tekst: voli me u haljinama svih boja, ne razliko moja. Dakle, kad tekst prođe kroz vas i kad ga vi zapišete i čudite se tom tekstu, kao što se ona čudila, onda je to nešto nedohvatno lijepo. Na što ona kaže: samo se čudo čudom ne čudi. Pa se ne moramo sad čuditi nad tom rijekom koja je prolazila kroz nju. Dakle, vraćam se Lord Byronu, sat teologije, Cambridge, piše se esej, pretvaranje vode u vino Isusovo. Dakle, Isus. Pisanje eseja traje 2 sata, svi pišu na veliko, ali Lord Byron ništa. Sjedi, šuti i prolazi profesor i kaže: kolega, mislim, hoće li biti nešto, jel? I on je samo onako mirno odmahnuo glavom i rekao: sve će biti ok, i napisao je samo jednu rečenicu. A rečenica glasi, to je bio najbolji esej među svima: i tako je voda prepoznala učitelja i pocrvenjala. Kada čitamo riječi koje su prošle kroz Vesnu, onda jednostavno, kao što je ona rekla, mi se zaneznamo, imamo doživljaj koji je odmaknut od uma. I bilo je zanimljivo kako je, kad smo išli u Ministarstvo obrazovanja, ona ekipi tamo objašnjavala zašto se tako ministarstvo se zove Ministarstvo obrazovanja, a ne edukacije. Pa je bilo malo začudnih pogleda, pa je ona rekla: od obraza karakter je znanje, a ostalo su informacije. Oni su i dalje bili malo onako, gledali su, i onda je rekla: bezobrazna si, bezobrazan si. Dakle, etimologija riječi je vrlo značajna, mi je često preskačemo. I onda nakon izlaska kaže ona: grofe, zvala me tako iz šale, kad mi neko kaže da ću ti podršku, ja se odmaknem, uglavnom dolazi drška. Dakle, duboko je bila
Mislim, njom je bilo prekrasno jer je ona prepoznavala riječ, ušla u izvornost i na prekrasan način ju je iskazivala. Rekla je ovako: ja sam prvo poetesa, tek potom sam spisateljica, pa onda prevoditeljica, pa onda antologičarka. Tako da kad koristimo riječ pjesnikinja, meni je nekako malo to strano, jer je Vesna uvijek naglašavala poetesa, tu riječ koja je nju bila bliža od svega toga. Ja sam pripremio jednu kratku prezentaciju za zakladu, ja ću je preskočiti. Preskočit ću je iz sljedećeg razloga, opet od podsjeta Vesne, koja je uvijek se pripremala za svoja predavanja, tribine, sve napisala, sve kompletno i tako reče redovito uvijek zaboravljala to ponijeti sa sobom. I uvijek je prepoznavala da zapravo da nosi znanje u sebi i da ga treba jednostavno iskazati u direktnom kontaktu s publikom. Zaklada je za nas koji smo u njoj nešto, nemojte sad možda se zgranuti, ali ipak jedan sveti trenutak. Dakle, Vesna je, ako hoćemo s ovog kulturološkog, pa onda ne znam, znanstvenog segmenta, znate da je bila nominirana za Nobela 2008. godine od strane Društva hrvatskih književnika i da je u Hrvatskoj osim Ivane Brlić-Mažuranić, koja je nominirana 4 puta i Krleža 61. da je to. Dobila je sve moguće nagrade, moram reći neke vrlo skrovito, jer su se kao moramo je dati, ali se stidimo je da je daju, što su je to odobrili, tako da je tu bilo vrlo zgodnih, pod navodnicima, situacije koje su nekad bile, ja bih rekao, i neugodne. Ali je, sve su nagrade došle do nje. Ona ih je volila, ali nije bila za njih vezana. Ona se nije vezivala za tako nešto i ono što je prekrasno kod Vesne, ona je do zadnjeg trenutka bila vrckavo djetinjasta. Bila je otvorena. Bila je prekrasna u izričaju svojih povjerenja i prijateljstva koja je gradila sa ljudima oko sebe. Ona je voljela i voljelo se kroz nju. Definitivno prvi početci nakon njezinog odlaska sva se imovina prenijela u Zagreb. Rekao je jedanput Tonko Marojević na uglu Bogovićeva i Cvjetnog trga: moram vam reći jednu stvar, a to je ne znam pjesnika ili književnika koji su imali takve prijatelje kao što ima Vesna. I zaista sa ganućem želim istaknuti da je bilo divno Vesnu poznavati, sa Vesnom se družiti, a ne znam da li ću ikad imat pravo reći da sam bio Vesnin prijatelj. Ili je to nešto što je možda malo veliko uopće za izreći. Dakle, Ivan Glavina i ja kao inicijatori krenuli smo u sve mukotrpne korake vezane za Vesnu. To je trebalo 6 godina, jer se radila je posebna ostavina, zahvaljujući Relji i Connection, radila se posebna ostavina samo za autorska prava. 6 godina sad ne govorimo. Uglavnom 6 godina su svi papiri napravljeni, potpisani su ugovori sa nasljednicima, sa sinovima, da zaklada preuzima sve obveze, prava i tako dalje. I božanskom providnošću zaklada ima 5 osoba koji vole Vesnu Krmpotić, velika većina zna njezino djelo i to su sve ljudi od digniteta riječi, djela i odnosa prema Vesninom djelu. To je Antonija Rusković-Radonjić, dakle prvo dame na početku, koja danas nije sa nama, ona je inače u Dubrovniku i vodila Konavske muzeje i galerije.
završila indologiju, Vesna je bila nekoliko puta kod nje i organizirala je, Antonija organizirala jedan dio proslave 80. rođendana njezinog u Dubrovniku, zajedno sa mnom. Zatim Sanja Barić, koja je ovdje s nama, koja je ljubiteljica i moram reći da nek ne shvati osobno, iznimno je volim i vrlo smo radosni i vrlo je spremna za participaciju. Onda imamo dva Ivana, jedan je Ivan Glavina i imamo Ivana Sršena koji je meni neugodno kad dođe u Ministarstvo kulture ili negdje, prvo hvale ga na veliko jer on ima svoju izdavačku kuću u Sandor, a mi i poznaje Vesnu i već su neki ugovori potpisani dok je ona još bila ovdje i evo peti sam ja. I tih 5 osoba, bez obzira što sad je u ovom trenutku, ja bih rekao, energetski vučem, stoji jedan dogovor između nas u zakladnoj upravi, a to je da slažemo sustav da smo nakon 8 godina zamjenjivi. To je jako bitno. Posložiti sustav zaklade da smo nakon 8 godina svi zamjenjivi u zakladi. To znači, sad dolazim na onaj segment što je Vesna htjela. Dakle, zaklada ima nekih 5 sadržajnih segmenata. Prvi je normalno njezin opus, njezina djela, sve ono što je ona prošla, nagrade i tako dalje. Drugi dio je dokumentacijski centar Vesne Krmpotić. To je segment koji će zapravo proučavati i njezina djela i fonoteku i sve ono što ona je kroz posebne projekte. Među njima je i projekt sa nacionalnom i sveučilišnom knjižnicom gdje će biti i pohranjeni njezini rukopisi. Treći segment su copyright prava, odnosno nakladništvo. Dakle, kako u Hrvatskoj, tako i inozemstvu, to je jedan, moram reći, vrlo zahtjevan izazov i idemo korak po korak. Jednostavno, njezin opus je ogroman i jednostavno pratimo sinhronicitete kako ćemo biti vođeni. I sad dolazim na 4. dio, koji je za Vesnu krucijalan. Spomenuo sam prije da Vesna želi da je zaklada proaktivna i da radi s mladima. Dakle, 4. segment je sadržaj koji se zove Akademija Vrlina. Dakle, kroz storytelling, kroz storybuilding, njezino petoknjižje Vrlina, Istina, ispravnost, mira, ljubav i nasilje i među najljepšima najljepše 6 knjiga, gdje su napravljene radionice, ona želja da se njezina riječ kroz sadržaj. Ja sam bio prisutan kako je radila s mladim ljudima. Ljudi, to je nešto fantastično. Dakle, prvo svi šute, onda kad Vesna otvori neko pitanje, pa onda se polako otvaraju, pa ona nešto pročita i kad krenu mladi ljudi, bilo da je srednja škola, bilo studenti, kad se otvore, onda je, moram reći, izazovno zatvoriti cijelinu i doći do nekih zaključaka, jer ljudi tek sad, onda tek počinju, žele participirati. Dakle, mladi ljudi žele komunikacije. I Vesna u tom segmentu je jednostavno rekla riječ približiti mladim ljudima, približiti ljudima, a onda će ljudi kupovati knjige. Dakle, da vrlo jasno budemo realni. Čitalački bazen Vesne Krmpotić je od 45. 50. pa nadalje. Mladi ljudi, osim što su čuli za Vesnu Krmpotić, zapravo nisu još, dok ne krenemo na TikTok. Ja znam, možemo publici odnijeti mikrofon? Još. Naravno. Može, koliko pitanja možemo? 3? Ja sam večeras Helga, molim. Dobro. Dakle, pitanje, nešto nam recite, pitajte. Mi službeno radimo do 8, ali gospodin predsjednik zna da smo znali izaći u 11. Jel tako? Prema tome ne ograničavam pitanja. Super, hvala. Sad ima čaja, i to posebnog čaja kojeg su spremile cure, kasnije nas čeka. Dakle, evo, mikrofon ima jasno. Dignite ruku i recite nam nešto. Tu smo svi doma, nemojte se bojati. Da. Ajde, Gino, ti. Pa da.
Pa reci, što si pročitao od Vesne, koliko se veseliš ovoj knjizi, zašto misliš? Gospodin Gino, meni je drago da nisam jedina Helga. Evo, ovo nisam očekivao, ali kad je već kako je, 108. je definitivno najveća ne samo po svojim dimenzijama, nego i po onome što može ostaviti na svakog čovjeka ukoliko otvori i pročita taj dan i to se baš njega tiče i ako živi ono što pročita. Je li tebi Goran šalje na WhatsApp? Da, ali ja ga otvorim Uvijek kada da. sam. Meni šalje. I meni šalje. Isto da znam da šalje. Je još nekom Goran šalje? Iz 108. Evo imamo, još. Treba mi mikrofon ovako, čast mi je da sam danas ovdje sa svima prisutnima, to je jedna stvar. Druga stvar, moja baka Kovačinka je bila dobra prijateljica sa gospođom Verom Plemenitom Karlovski, koja je bila majka Vesnina. I 2 put sam Vesnu kratko srela u prolazu, a slučajno sam vidjela na nadgrobnom spomeniku njezinom jednu fenomenalnu rečenicu koja glasi: riječ je otišla dragom Bogu obavljena posla. Wow. Da, bravo. Još neko? Rekli smo 3, pa ajde, dajte, onda napunimo broj. Evo Sanja će nešto. Ajmo Sanja. Pa, s obzirom na moju profesiju, ja sam rijetko bez teksta. Ja mislim da više od toga ne treba ništa reći, jer to je tolika emocija da svaka daljnja riječ završena ali nešto. te Vesnine riječi su, baš sam jučer čitala ponovno, jer se zove Emoto, onaj Japanac što je proučavao molekule vode koje stoje na ružnoj ili na lijepoj riječi. Pa onda, kad čitam Vesnu, naime voda koja stoji na lijepoj riječi se pretvara, kad se zamrzne, u fantastičnu pahulju, tako je. Pa onda kad čitaš Vesnu, imaš dojam da se pretvaraš u tu pahulju. Ma da, evo sad ste mi ipak dali šlagvort. 90% od nas je voda. Apsolutno. Ja cijelo vrijeme razmišljam kako studentima podvaliti umjesto udžbenika iz ustavnog prava. Jer ta energija koja se upravo širi na ovaj način sama po sebi stvara preduvjete da onda budu i bolji ljudi, pa onda i bolji pravnici, pa onda smanjenje sukoba i svega, samo još I to Zdravko Zima mora na Pantovčaku. Dobro, svako djeluje gdje treba i kako treba i svako baš time kako djeluje i poticaj nekom drugome. Evo, tako da jako puno dobroga je učinjeno, makar i na način koji možda nije na prvo viđeno, ali puno dobro je učinjeno. I na Pantovčaku. I da, dobro. To je iznad oblaka, Pantovčak. Meni je osobno skoro pa spasilo život. Evo, Goran je govorio o zakladi i ne bih to ni na koji način podcijenio, ali u principu mislim da nikakva zaklada ne može spasiti ono što se ne može spasiti, kao što nikakva teror ne može uništiti ono. U našoj povijesti, u našoj civilizaciji, da nabrajamo, postala su ona tijela koja su nosila u sebi univerzalnost, koja su samim svojom komponentom bile nadišle prostor, rečeno školski rečeno, nadišle su granice prostora i vremena, a tu univerzalnost Vesna nosi. Vesni zaklada naravno samo može pomoći, a mi se sjećamo u našim životima i komunizmima da su postale razni odbori za očuvanje imena i dijela. Ime i dijelo se ne može očuvati ako ono tu komponentu ne nosi. Zašto je ostala Akropola, zašto je ostala Divina komedija, zašto je ostala Peta Beethovenova? Niko sigurno nije Đergo Pištolj je rekao da tu mora ostati, ne? Tako da, ali zaklada će još to malo gurnuti napred i tako dalje, ali neće su. Da, zato si ti groše veliki. Postoji Đuro Capor u Dubrovniku koji je profesor na gimnaziji Dubrovačkoj i on uvijek svaku svoju generaciju prvi sat košulja sretnog čovjeka Vesne Krmpotić. I mnogo učenika koji završe gimnaziju sjećaju se, on inače predaje povijest, sjećaju se tog prvog sata jer im je otvorio neka vrata koji se inače ne otvaraju.
reci o Novaku Đokoviću. Pardon, reci. Tako je, Gorane, reci. Moram gledati u Sonju. Jer Sonja kaže, možeš sad reći sve, gledam, pa lijepo. Nedohvatljive su zgode nebeske prirode, kako vam se sinkronicitetom neke stvari pokažu. Dakle, telefon je nekoliko puta zvonio na Reljinom telefonu i Relja nije prepoznavao broj telefona, Relja je sin, repeticijom. I onda jednog dana se Relja javio i javili su se iz zaklade Novaka Đokovića da mole susret, sastanak na kojem smo poslije bili. Jer jednostavno obitelj svoje djeci čita iz petoknjižja Vrline ljubavi i klinci spavaju, idu sa tim spavati, a neke vesne knjige su čak i iznad njihovog kreveta bračnog. I onda se desi taj, kako bih rekao, zamamni čin, pa onda ako je Novak Đoković čita Vesnu Krpatić, onda to nešto i vrijedi. Ja? U tom razgovoru u Beogradu bila je zapravo iskazana želja, namjera da se petoknjižje zapravo tiska i mi sad, evo, oni nas spajaju sa jednom velikom izdavačkom kućom u Beogradu, da se tiska i da onda zaklada uzme jednu veću naknadu i da podijeli po osnovnim i školama u Srbiji sa segmentom edukacije profesora iz etike. To je samo zapravo, ja bih rekao, neki program plus svega onog što je Vesna rekla još dok je bila s nama ovdje, dakle 2008-2009, da želi da riječ bude živa i da se radi sa mladim ljudima, a sve ostalo treba, napravite svoj dio, onda se treba prepustiti. Dakle, nema kontrolinga u tom dijelu. Sonja, svoj. Stojanović, Nataša Ozmec, Zdravko Zima, koji govori tople riječi, a ne zima, Sonja Šarmić, Robert Kurbaša, kada prestaju riječi, počinje glazba, a to znači Tomislav Tenšak. Nama je pripremljen domjenak, zapravo to su mali calogajčići, tako, i čaj. Ti reci kakav čaj. Ovo želim iskazati da su 4 dame, Mira Golubić, Petra Car, Nita, Dijana, da su napravili nešto prekrasno, a to je, vidjet ćete u ovom prostoru prema izlazu, dakle, jedan segment sa čatnijem, u listnatom tijestu, vrlo nešto posebno, dakle indijski, i jedan hladan čaj sa bosiljkom i limunom, dakle nešto sasvim special, osvježavajuće, upravo nešto što povezuje hrvatsku i indijsku kulturu. Sutra dolazi premijer Indije. Da, idemo sutra i tamo. Sutra ćemo biti sa premijerom. A ja, stvarno? Da. O, bravo. U Sheratonu. Odlično. Sheraton. Knjige su tamo, Planetopija je spremna, tako? Svaki kupac knjige dobija i bookmark. Hvala vam puno što ste došli i sudjelovali u ovoj svečanosti promocije neobjavljene, još dosta neobjavljene knjige Vesne Krmpotić. Biser, izgubljeni, pronađeni biser, i što ćete doći na sljedećih 15 promocija, to znači da morate biti dobri, zdravi i duhovni, da stignete na svaku od tih 15 promocija. Svako vam dobro i hvala.